Ja jako sam volio dok sam živio u One with my wife and djeca Oliver Dragojević i njegove pjesme. Oliver Dragojević, hit do hita. Ili Mladen Grdović. Mladen Grdović? Ne znam, idem zvat. Mladen, vi ste? Da. Mladen, poštovanje, pri telefonu Timo Rešković. Poštovanje, kako je? Kako je, gospodin Mladen? Ja se ispričavam što ovako iz vedru neba zovem. Dobro. Ja sam vas osobno htio zvati jer moja family, my wife, moja žena, djeca, mi svi obožavamo, Mladen, tvoje pjesma. Baš mi je drago, baš mi je drago. A koji to dan dođe? Mladene, ja ću još dati svoj broj svom glasnogovorniku Lukiću. On će javiti koji dan, a ja bih stvarno volio da ti otpjevaš par svojih najvećih hitova. Hitova, sa svojim sastavom, naravno. Sa svojim sastavom, da dođeš. Ti si definitivno... Koliko će otprilike ljudi biti, otprilike? A gledaj ovako, bit će ti premijer Slovenije, predsjednik Slovenije, bit će ti predsjednik i premijer Srbije, Republike Srpske, bit će svi premijeri njih 16 iz Bosne i Hercegovine, premijer Đukanović, bit će predsjednik Đukanović, bit će predsjednik Makedonija, predsjednik Italija, s njim sam jako dobar, bit će predsjednik Francuska. Da, mogu i na Tallinn, na Tallinnski koji i na Francuski. Tako je, bit će i Prime Minister of Great Britain, gospodin, sad se ne mogu sjetiti njegovo ime, bit će isto, će doći moja draga prijateljica Angela Merkel, pa ako bi mogao pripremiti svoju neku pjesmu na njemačkom. Vi samo, očemo na njemačkom, vi samo tallinnski, njemački, vi samo mi dajte, jer imate puno posla. Ja, ja imam lots of business. Možemo na ti, mi smo naši. Našli smo. Obavezno bi volio... Najprije da vam čestitam. Finsi čovjek. I da su svi zadovoljni, ne samo zadru cijelu Hrvatsku. Svi su zadovoljni, znam da su zadovoljni. Ja sam sad u zadnje vrijeme zvao te ljude, neki misli da se šalim, da se sprdam s njim, a ja sam pravi Orešković. Ja volim Hrvatska, jako volim tebe. Volim tebe i moja djeca najviše vole od tebe Cesaricu pjesmu. Drago mi je. Dobro je. Cesarica im je najljepši song hrvatski koji ti pjevaš. Dobro je. Tako da bi te volio da otpjevaš Velu Luku, Cesaricu, da otpjevaš sve svoje hitove Skalinada, da otpjevaš šta si još i moj Galebe to vole. Da, ali vi ste dobili Mladena Grdovića, ne Olivera. Je, Mladene, pa vi to pjevate. Ne, Oliver pjeva, ja si na pripjeva pjevam još ovdje na sve, tu je moj dom, Dalmatina sam. A to ne volim. To ne volimo, te pjesme ne volimo, Mladen. Mi volimo više ove pjesme. Vi pjevate, vi pjevate onu jednu noć. Jednu noć, tu jednu noć, da je nis prova. Ne? Tako je, kako znate. Ba super, sve ćemo pjevati, ali najviše pjevam svoje. I pjevam najviše, ovako kad me zafrkava i preko telefona. Mladene, volite Davor Jurkotić, puno u zdrav moza, Hrvatska, good. Mladene, ja te jako volim, kad dođem u Zadar, popit ćemo 5 litara bevande, srušit ćemo se u nesvijest od cuge. Odmah sam te skužio, ali tako ga emitiraš da si pravi ti igrač. Mladene, doći ću u Zadar, popit ćemo 5 litara na podu ležat. Volim te, Mladene, pozdravim Brankicu i cijeli Zadar, Kalelargu, 4 bunara, Kantuna, sve. Ali ono mi je najbolje, da mi je najbolja moja pisma Skalinada. Skalinada mi je, odlična ti je ta pjesma. Ja padam po skalinama. Mladene, sa zdragom kroz 4 kantuna, kroz tihu varoš proći bi zna na rivu luz donat stari gdje tiho sniva Zadar grad. Volim te, Mladene, good, bok. Bravo, ne, pozdrav. Bok, good, bok.